1865. godine, na nedjelju Glušnicu, Ilačanin Petar Laznin, dok je vodio blago na pašu, opazio je da je put kojim prolazi mokar. Iste noći Đuka Ambrušević u snu je vidio gospu s bijelom krunom na glavi i djetetom. Rekla mu je da izvor njezin i neka se ogradi, da se na njemu ne napaja stoka. Izvor je ograđen, a počeli su pristizati i prvi hodočasnici. Mjesto je prozvano Gospina vodica. Glavno hodočašće odvija se na Veliku Gospu. Ravnica tada bukne zlatokosom. Smirena i puna, gotovo zrela kukuruza i suncokreta, dočeka putnike veseljem ptica i mirisima plodne crnice pod prostranim nebom Srijema. Romarenje ili hodočašćenje je dijalog s bliskima, ali i samoćom u kojoj čovjek traži Boga, a putujući susreće raskoš prirode, moleći otvara srce vjeri, gleda u sjetu i modrinu neba. To putovanje je uvijek i suđenje samom sebi, susret s dušom i pomisao na ono vječno.